Dobro vam večer, dobro mi došli, evo nas u još jednoj emisiji Homo Politicus. Moja večerašnja gošća ima puno političkih utakmica u nogama, a u procesu stvaranja Hrvatske države bila je jedna od najvažnijih suradnica pokojnog predsjednika države, gospodina Franje Tuđmana. Sudjelovala je u povijesnim procesima, a kruna svega što je radila u tome razdoblju svakako je mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja. Kad je prije 13 godina odlučila otići iz visoke politike i početi se profesionalno baviti odvjetništvom, kazala je da je to zapravo jedan kratki predah, a da nije konačno s Bogom. Danas, dakle, ona dolazi na lokalne izbore ovdje u Zagrebu, izlazi na njih kao neovisna kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zagreba, a rezultati najnovijih anketa kojima se ispipava puls Zagrepčana pokazuju da uživa u ovom trenutku povjerenje negdje oko ili možda čak malo i iznad 10%, što znači da bi mogla biti zapravo jedno vrlo veliko iznenađenje predstojećih lokalnih izbora. Kazala je također da je za motivaciju za povratak u politiku nakon 13 godina pronašla zapravo prošloga ožujka, evo točno je tome godinu dana, kad je Zagreb pogodio prvi razorni potres i kad je shvatila zapravo da ni gradska ni državna vlast ne drži konce te krize u rukama. Dakle, ja večeras pozdravljam, vjerojatno ste već i pretpostavili, pogodili moju gošću, ona je gospođa Vesna Škare Ožbolt. Gospođa Škare Ožbolt, dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, hvala lijepo što ste me pozvali. Dakle, sjetila sam se tako neke doskočica bi to mogla biti, koja bi se mogla primijeniti na vas. Dakle, mogli bismo reći, izašla sam iz visoke politike, ali politika iz mene nikad izašla nije, je li tako? Otprilike je tako nekako. Ja sam izašla iz politike, nisam otišla u nekakvu saborsku mirovinu, kao što su mnogi otišli. Možda sam jedina koja je otišla na tržište i izgrađivala se na tržištu i uspjela na tržištu, a krenula sam od nule. Nikakve privilegije nisam koristila niti uzela i jako sam zadovoljna s tim jer izgradila sam se u jednom drugom smjeru, ali kao što ste rekli, ta politika nekako uvijek tinja. Uvijek promatra sam ja svih zbivanja u Hrvatskoj, ne mogu reći da nisam. Ali ovo nakon potresa koji se dogodio prošle godine, nekako to me sve asociralo na ona vremena kada smo mi znali upravljati krizom. U situaciji kada je sve bilo razrušeno, pokazalo se da u gradu Zagrebu nitko ne zna upravljati. Mm-hmm. Ne da ne zna, nego jednostavno pokazali su da nisu u stanju upravljati tom krizom i to me motiviralo da se kandidiram. Dakle, da nije bilo potresa, zapravo vi biste i dalje, potresa, i dalje ja bili sretna, u odvjetništvu, ne bi se bavili politikom. Meni je sasvim dobro i sama ta kampanja je u stvari više na koji način ja mogu pomoći Zagrebu, svom gradu u kojem živim, radim, mislim, cijeli život sam gotovo osim djetinjstva provela u Zagrebu, na koji način ja to mogu promijeniti. Imam znanja, imam sposobnosti, imam iskustva i to su bili neki motivacijski faktori koji su mene uveli u ovu priču. Noseći slogan vaše kampanje je Volim Zagreb. Da. Je li ljubav dovoljna? Ljubav prema gradu, da. Dakle, nije bitno gdje si rođen, nego kakav pristup imaš prema gradu u kojem živiš, u kojem radiš. Grad moraš voljeti. I jednostavno, moj slogan je Volim Zagreb. I mislim da se na njemu mogu okupiti svi. Kad se dogodi promjena na vlasti, a u Zagrebu će se to dogoditi nakon 20 godina vladavine pokojnog gradonačelnika Milana Bandića, onda zapravo osoba koja preuzme upravljanje, vi ili netko drugi od kandidata, zna se zapravo suočiti sa jednim nevidljivim pokretom otpora, jer kroz 20 godina dogodi se jedno čvrsto interesno umrežavanje koje se izvana ne vidi, ali što je dublje, to je čvršće. Mnogi zapravo procjenjuju da onaj ko pobjedi na lokalnim izborima i preuzme upravljanje Zagrebom, da će gotovo cijeli mandat morati potrošiti na rezanje tih pipaka i na rasplitanje te interesne mreže. Kako se vi, u stvari što vi u tom kontekstu očekujete pronaći, zateći i pripremati li se za to? Da, pripremam se za to. Ja sam u stvari već tu jednu taj izazov već jednom prošla u životu i to kada sam preuzela resor Ministarstva pravosuđa. Dakle, to je, i posebno sam bila reformska ministrica i to je bilo
stvarno, svaki dan je bio novi izazov i svaki dan je bilo nešto, neka nagazna mina na koju sam trebala stati. Prema tome, imam u tome iskustva i mislim da mi to neće biti problem. Jako je bitno, znate li vi motivirati ljude? Možete li, imate li vi snage motivirati ljude na nekakvim novim izazovima, novim ciljevima? Ja osobno, ukoliko dođem u grad, na mjesto gradonačelnice, apsolutno mislim puno toga odmah pokrenuti i jako će se brzo vidjeti hoće li svi ljudi koji su tamo to prihvatiti ili ne. Ja očekujem da hoće, jer kroz ovaj svoj privatan put i ovaj svoj privatan posao, ja sam dosta ljudi, bar rekla bih gotovo 2/3 ljudi u gradskom poglavarstvu upoznala kako rade, kako funkcioniraju, kojom brzinom rade. Sve sam ja to pogledala iz nekog drugog kuta i mislim da ću moći funkcionirati bez problema. Potres je prošle godine pogodio Zagreb i zapravo u mjesecima, odnosno u godini dana poslije toga, mnoge su se stvari osvijetlile jakim reflektorima, između ostalog i gradska uprava, evo koju spominjete, i potpuno je jasno da će trebati tu provesti puno reformi. Građani su tradicionalno nezadovoljni efikasnošću i brzinom. Međutim, kad se ti nađeš u situaciji da moraš rješavati goruće životne probleme kao što je krov nad glavom, a to ne uspijevaš, onda zahtijevaš zapravo da te promjene budu brze. Imate li vi plan za povećanje, brzo povećanje učinkovitosti gradske uprave? Da. Da. Dakle, gradsku upravu, kako ja namjeravam, ja neću sebi ostaviti 100 dana za sagledavanje cijele situacije, nego ću ja odmah početi funkcionirati. Odmah ćemo vidjeti koliko imamo u postupku zahtjeva za građevinske dozvole, koliko imamo zahtjeva za pojedine stvari. Jednostavno, ja ću imati monitor i koji će biti javno objavljen i kojom ćemo vidjeti koliko je zahtjeva, koliko je riješenih stvari, koliko je zahtjeva za građevinske dozvole, koliko ih je riješeno. Kako će taj broj padati. Koliko je zahtjeva za otkupom zemljišta. Ja osobno mislim napraviti jedan projekt koji će omogućiti, a svjesna sam, dosta sam dobro snimila situaciju po gradu i situaciju vlasništva, što sve grad ima od vlasništva. Pa sam vidjela da ima jako puno zemljišta na kojima su građani napravili kuće. To su cijela naselja. I oni su legalizirali te kuće, a ne mogu se upisati. Ne mogu se upisati zato što zemljište na kojem je sagrađena kuća nije u njihovom vlasništvu. Tako da bi to trebalo dati na prodaju i doći, Zagreb bi uprihodio novce. Na prodaju građanima koji su tu već napravili kuće. Na prodaju građanima i to porezna uprava neka odredi kolika je to cijena. Grad će vjerovatno dati mogućnost ili jednokratnog otkupa ili na rate. Prema tome, ovisno o situacijama i socijalnim mogućnostima građana. I mislim da će to se, na taj način ćemo jako brzo doći do kvalitetne imovine koju će građani dobiti. Kad otkupi, upiše se na vlasnički list, njegova nekretnina skače, vrijednost skače. A opet i grad dobiva novce za neke druge projekte koje isto imam tako na umu. Obnova Zagreba poslije potresa je zapravo, možemo reći, tisućljetni projekt. Obnova Zagreba je veliki projekt i ono što mene, kad sam govorila na početku vam, treba znati upravljati krizom. Kad pogledate sve sjednice gradske skupštine, tu nema ni jedne strateške odluke, nema ni jedne strateške vizije u kom smjeru će ići ta obnova. Pa nije dovoljno da samo država osigura novce, osnuje fond i sad taj fond praktički plaća. I da se krpa krov ili učvršuje zgradu, kako mislim. To nije to. Dakle, grad mora reći u kom smjeru će obnova ići. Mora pokazati svoju viziju. Mora pokazati, hoćemo obnavljati cijelu jezgru, donje, gornje grada, kako. Kako će to izgledati. Kojom brzinom će se obnavljati više stambeni objekti u kojima žive stanari u centru grada. Kako će se obnavljati kuće u podsljemenskoj zoni. Ništa od toga nije rečeno. A onda opet imamo, ja sam baš i danas i jučer sam obilazila obrtnike. Dakle,
njihovi prostori su razrušeni, em je potres, em je korona, nemaju prostora za raditi baš nekakvog posebnog. Kupovna moć je pala. Dakle, nalaze se u vrlo teškoj situaciji. Moj prijedlog je bio, a o umirovljenicima da ne govorim. Dakle, što tu treba napraviti? Treba dati nekakvu injekciju. Moj prijedlog je bio zagrebačka kartica, da svaki umirovljenik dobije 500 kuna na svoj račun, koji mora potrošiti u tom mjesecu. Ali na što mora potrošiti? Na proizvode i usluge zagrebačkih obrtnika. To su vam šusteri, dakle postolari, krojači, frizeri, proizvođači nekakvih hrane. Ili nekakva vrsta rekreacije. Ili nekakva vrsta rekreacije ili na kulturu. Dakle, ono što financira kazališta, muzeji, galerije, ono što financira grad Zagreb i inače mora financirati plaće djelatnika. Ili na sport. I na taj način ćemo podićemo obrtnike, podićemo kulturu, a i podićemo jedan malo standard umirovljenicima. Nije to sad nešto posebno, ali ipak je to, pomak će, ipak će to pomak biti. Da. A pomak je u gospodarskom smislu. Kad vi dižete obrtništvo, grad počinje disati. I poslovne prostore koji su zapušteni, koji su prazni, kad pogledate Ilicu, kad pogledate cijeli ovaj centar grada, to je sve prazno. Dakle, te prostore treba dati za jednu kunu uz obavezu da taj koji uđe zakupac uredi taj prostor prema naravno standardima kako je grad bude raspisao i onda neka radi i onda nakon 5 godina počne. Mm-hmm. počne plaćati najamninu, odnosno zakupninu, a ti novci koje on bude zaradio opet će kroz prihode, kroz rashode, kroz prireze će se vratiti gradu. Tako da će grad opet imati sredstava. Vratila bi se opet malo na potres, jer je to ono tema broj jedan, ne samo životna, nego i politička ovdje u gradu Zagrebu. Vi ste bili nakon potresa na Banovini rekli kako je vrlo okej prema tim ljudima, da se na vrlo jednostavan način mogu predavati zahtjevi za obnovu. Rekli ste dovoljan je OIB, ime, prezime i adresa i zašto se ne bi takav pristup mogao primijeniti u gradu Zagrebu. Točno. Ali mi u gradu Zagrebu imamo povijesnu jezgru koja je zaštićena, imamo više stambene zgrade stare 100-150 godina u kojima se stanari, suvlasnici, vlasnici stanova ne mogu dogovoriti. Imamo neke stanove u kojima se nalaze zaštićeni stanari, vlasnici u njima ne mogu živjeti jer još uvijek nisu ostvarili to zakonsko pravo. Imamo ljude koji su izgubili posao, ne mogu sudjelovati u sufinanciranju. Imamo male ljude s malim mirovinama, ne mogu sudjelovati u sufinanciranju. Je li uopće moguće takav jedan jednostavan pristup s Banovine preslikati na Zagreb s obzirom na taj, rekla bi gotovo, pa košmarnu jednu situaciju? A vi sad, kroz ovo što ste sve nabrojili, praktički pokazujete da standard života ljudi u posljedbenskoj zoni, gdje su ljudi izgubili posao, gdje i zbog korone, i zbog krize, nemaju prihoda. Pa ovi stanari u centru grada, koji isto tako su na granici siromaštva žive, on nema razlike između onih koji su u Glini, Petrinji, Sisku, dakle na Banovini, i ovi u Zagrebu. Njihova sudbina je ista, ali uvjeti nisu isti. Dakle, ovi trebaju dati 20%. Zagrebčani trebaju dati 20% udjela za konstrukcijsku obnovu. To se sad na Banovini ne traži. Dakle, ja mislim da to nije u redu. Mislim, trebalo bi neki socijalni kriterij uvesti? Trebalo bi neki socijalni kriterij biti jednak. Mm-hmm. Zašto to kažem? Zato što kad obilazite ljude, onda tek vidite kakav je to život. Lako je nama govoriti treba to ili ovo. A kad vi dođete razgovarati, pa kad vam kaže ali ja nemam vam tu ni za biljeg sada, onda vidite da tu nema, kako će on obnoviti svoju kuću. I sad govorimo o konstrukcijskoj obnovi. Konstrukcijska obnova vam je u negdje 35% vrijednosti kuće. A gdje je ostatak? Dakle, rješenja, što su rješenja? Rješenja su da grad je tu trebao imati inicijativu već odmah. Mm-hmm. Ako bio potres u ožujku, u travnju je već trebala biti inicijativa, sjesti se za bankama i reći možete li dati ili pod kojim uvjetima možete dati takozvane potresne kredite, povoljne kredite sa 1-1,5% kamata da ljudi mogu početi obnavljati svoju kuću, da mogu krenuti. Da se to tada napravilo, pa mi bi danas imali obnovljene kuće.
jer bi onda dok stignu ovi novci od države, dok stignu novci iz Evropske unije, već bi kuće bile napravljene i ljudi bi samo vratili te kredite. Jedan dio bi ostao, naravno morao bi se otplaćivati, ali jedan dio bi bio vraćen. Prema tome, sve to se moglo napraviti. To je sad stvar, znaš li upravljati krizom ili ne znaš upravljati krizom? Znaš li upravljati ovakvom jednom kaotičnom situacijom koja je nastala nakon potresa ili ne? A centar Zagreba? Centar Zagreba je isto. Dakle, tu je stvar, vraćam se, na onu stratešku viziju kako obnavljati centar grada. Vi imate tu više stambene objekte, imate povijesne spomenike kulture, imate javne zgrade. To sve treba osmisliti. I zato sam tražila da se, ja sam drugi dan već na Facebook napisala, treba odmah osnovati zavod za obnovu grada od potresa. Zašto? Zato što na jednom mjestu trebaju vam biti i arhitekti, i građevinari, i statičari, i zaštitari. A ne da sad svako tu vozi nekakav svoj, provodi nekakvu svoju politiku, pa vam sad, na primjer, zaštitar kaže ne može, baš mora biti cigla iz 19. stoljeća. A di ćeš naći tu ciglu iz 19. stoljeća, ne? Ili, ne znam, nekakav materijal koji jednostavno nije moguće ovako. Kad svi sjede zajedno, onda će naći rješenje. I po meni taj zavod pod hitno treba napraviti. Ja, dakle, kad postane gradonačelnica, to će biti prvi korak. Nema tu sad nekakvih novih zapošljavanja, ničega. Dakle, iz svih ovih odjeljena koji postoje, staviti na jedno mjesto. Odjel za imovinsko-pravne odnose. Dio tog odjela mora biti u tom zavodu. Mora biti, jer jednostavno moraju se rješavati upravo ovo što ste sve rekli, svi problemi, nerješeni imovinsko-pravni odnosi, zaštićeni najmoprimci. Jedan veliki rašomon je u stvarnosti i to se samo ovako, samo od sebe neće riješiti. Procjenjuje se da je nakon potresa iz centra Zagreba iselilo više od 20.000 ljudi. Neki čak procjenjuju da je možda i 40.000, ali recimo da je 20.000 ljudi otišlo. I postoji jedna velika bojazan da se veliki broj tih ljudi neće više vratiti u centar grada i da će zbog okolnosti, pa i nepostojanja obnove, sustavne organizirane obnove, zapravo doći do jedne, možda je gruba riječ, ali upotrijebimo je, nasilne promjene strukture stanovništva u centru Zagreba. Ili se vi toga bojite? Da, da. Bojim se i ovo ste jako dobro rekli, ta nasilna promjena strukture stanovništva, ona će doći. Ona će doći jer baš neki dan sam razgovarala sa jednom gospođom kojom sam pomagala da ispuni te formulare za svoj stan, cijeli zabatni zidovi su joj otišli na kući u centru grada i ona je rekla ja sam prisiljena, ja ovo ne mogu financijski izdržati, ja sam prisiljena napustiti, odnosno prodati svoj stan. Dakle, ona ga neće, ona ga hoće sada prodati, ne može čekati obnovu, cijena neće biti onakva kakva bi bila da je stan obnovljen. I sve i to veže jedno na drugo, uglavnom situacija, svaki taj primjer treba, je specifičan i na neki način grad ga mora prepoznati. Mora ga prepoznati. Konačno, gradska uprava je tu radi građana, radi Zagrepčana, koji su se našli u strašnim turbulentnim problemima. Taj potres je izazvao zapravo ne samo silne probleme, nego i silne emocije, pa smo se tako svi skupa i vratili jedan veliki korak unatrag 140 godina unatrag, kad je bio veliki potres u Zagrebu i tadašnji je Zagreb također bio razoren. Dakle, čak pomalo nostalgično ili s nekom nadom, ljudi kažu pa taj potres tada je bio točka razvoja grada. Grad kakav danas poznajemo je nastao upravo nakon tog potresa. Ima li, mislite li, snage, volje, vizije da ova katastrofa koju smo doživjeli bude točka jednog razvojnog zaokreta grada Zagreba? Da, pa ja u tom smjeru i govorim. Ja govorim o potrebi strateškog promišljanja, vizionarstva, kako će grad izgledati. Vi imate sad novce, ali vi ih ne koristite. Zašto ih ne koristite? Nitko ne zna. A ponavljam, grad nije donio ni jednu stratešku odluku upravo u ovom smjeru kako ga podići. Što to izgraditi, kako podići grad da on izgleda ljepše, bolje, da se razvija i da doista bude ono na ponos svih nas.
Podsljemenska zona je također posebna priča. Ljudi u Zagrebu i u centru, ali posebno gore u Markuševcu gdje je bio epicentar potresa. Nakon što smo svi vidjeli slike s Banovine i onu silnu solidarnost koja je išla prema tom kraju i prema tim ljudima, ljudi su se ovdje u Zagrebu osjetili malo nekako napušteno, zaboravljeno. Ima gore ljudi koji više od godinu dana žive u kontejnerima pored svojih srušenih kuća. Evo, neko večer je na televiziji u jednom dnevniku bio prilog jednog branitelja hrvatskog koji je do temelja srušio svoju kuću jer nema vremena čekati, jer ima djecu i želi nastaviti živjeti. I nije li grozno da zapravo u tom jednom prekrasnom dijelu Zagreba ljudi gube nadu i jedino što mogu uzeti sami kramp u ruke ako mogu, iako imaju s čime. Zanimljivo je to, dakle, ta podsljemenska zona je jako, jako stradala i praktički izbačena iz svog nekakvog normalnog života. Ali ti ljudi su išli pomagati u Petrinju. Znam neke građevinare, arhitekte, geodete koji su... koji žive i imali su svoje razrušene kuće, ali su išli pomagati ljudima u Petrinju, Glinu, Sisak, Dvor. Dakle, išli su tamo na pomagati ljudima. I ta solidarnost je nevjerovatna stvar. Na neki način loše se osjećam kad uspoređujem jedno i drugo. I nećemo uspoređivati, ali, da. Nitko ovima u Zagrebu nije došao pomoći ovim ljudima u Podsljemenu. Ja kad sam vidjela da to jednostavno ništa ne funkcionira, grad Zagreb nije ni sjednicu skupštine sazvao odmah, nego tek nakon mjeseci po dana. Sjetimo se potresa prije 100 godina, 140 godina, oni su odmah sazvali. Već je bila skupština odmah, treći dan, već su se donosile ozbiljne odluke. Ovdje mjeseci po dana niko ništa. Jedva su se sazvali. Tako da ja na neki način i sve ove svoje protukandidate koji su bili u vlasti, bili u oporbi, svi nekako mi jednako djeluju, jednako loše, kada loš su pristup imali u smislu rješavanja problema. Je li vaša prednost u odnosu na njih upravo to što ste bili izvan tih političkih igara, izvan političke scene, jer ste se bavili odvjetništvom i niste više djelovali u politici i zapravo vam nitko ne može reći nisi bila dovoljno glasna, a bila si vijećnica u gradskoj skupštini i nisi se dovoljno zalagala? Ne, to mi niko ne može reći. Ja nemam tih tereta koji svi oni imaju na ovom pristupu prema rješavanju krizne situacije sa potresom su gotovo svi pali na ispitu. Ja nemam tih problema, ali neću imati ni problema. Jako se dobro osjećam u ovoj kampanji jer ništa nikome ne dugujem. I nitko ne može očekivati od mene sada da ću ja rješavati nekakve uhljebe koji će sad stati iza mene u red. Čim ja postanem gradonačelnica, reći sad me moraš zaposliti. To kod mene nema. Jako ću se odmah koncentrirati sa cijelom svojom ekipom, a u mojoj ekipi su uglavnom stručnjaci. Dakle, stručni ljudi. Prvi put možda će stručnjaci od kad je ove države dobiti uz mene mogućnost da doista daju nekakva primjene svoja znanja, svoju pamet na funkcioniranju grada. Kad sam razgovarala sa mladim ljudima koji su na platformi 4.0, dakle, potpuno jedan novi komunikacijski sustav, kad su mi govorili kako funkcioniraju pametni šahtovi, da jednostavno ih ugradiš u pločnik i oni ti odmah signaliziraju kvar na cijevi, na ili plinskoj ili vodovodnoj. Analiziraju ti odmah vodu, kakva je voda, gdje je onečišćenje. To sve pametni šaht odradi. I onda u stvari shvatiš zašto bi ti sad 5 puta u jednoj godini prekopavao, na primjer, Preradovićevu ulicu. Uopće nema potrebe za tim. Jer ti pametni šaht odmah detektira gdje je kvar. Mm-hmm. I ti samo popravljaš tu točku kvara. Mm-hmm. Rekla bih zapravo da je ova metafora o pametnim šahtovima možda nekakva vizija razvoja Zagreba o kojoj vi razmišljate. Da, o tome ćemo razgovarati nakon kratkog duha reklama. Poštovane gledatelji i gledateljice, vidimo se za nekoliko minuta nakon kratkog bloka reklama.
Evo nas ponovno u studiju emisije Homo Politicus. Moja večerašnja gošća je gospođa Vesna Škare-Ožbolt, nezavisna kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba. Evo, malo prije ste spominjali pametne šahtove, pa bi ja krenula dalje malo sa nekim pametnim rješenjima da vidimo koje pametno rješenje gospođa Škare-Ožbolt imate, na primjer, za problematiku otpada u gradu Zagrebu. Dakle, Zagreb se guši u smeću. Zadnjih nekoliko godina, otkako smo krenuli kao reciklirati, kao odvajati, svi smo mislili Zagreb će biti čistiji, međutim Zagreb je prljaviji nego što je ikada bio, pogotovo u ljetnim mjesecima, kad su oko svih kontejnera gomile vrećica koje smrde, mačke ih razlače i tako dalje. E, kako riješiti to? Prvo, način da su vam kante na ulici, na ulici, i kad pogledaš vizuru ulice ti vidiš samo kante. Kante. I hrpe smeća. To je, turisti koji dolaze u Zagreb jako to loše komentiraju. Tako da ta rješenja, kad bude bilo novaca, će se morati ipak uobličiti, civilizirati. Naravno, nisu to sad prioriteti, ali samo govorim, prioriteti kante nisu sad prioriteti da ih se mijenjaju, miče, ali definitivno neka druga rješenja će se morati primijeniti, jer jednostavno ne možete kad gledate ulicu u Zagrebu vidjeti samo kante. To je jedna stvar. Druga stvar je smetlište na Kuševcu, bit će zatvoreno, treba ga sanirati, treba ga, ne znam, pretvoriti u nekakvu, sprešati te tone smeća i jednostavno napraviti nešto slično kao što je napravio Milano. Dakle, ozelenio je to sve i na neki način zatvorio priču zelenilom. Spalionice definitivno nisu rješenje. To je moj stav. Mm-hmm. I nikad ne bi spalionice forsirala kada je riječ o rješavanju mm-hmm. otpada. Ali postoje čiste nove, zelene tehnologije. Tako je, da. Upravo to sam htjela reći. Mm-hmm. Čiste zelene tehnologije koje se mogu financirati iz europskih fondova su pravo rješenje za Zagreb. Meni uopće nije jasno zašto se europski fondovi ne koriste više u gradu Zagrebu. Ima potencijala, ima prostora, ima toliko projekata koji bi se mogli financirati i uopće mi nije jasno zašto je ta razina investicija u gradu Zagrebu najniža. Pa da, zapravo ako zanemarimo ili ako stavimo po strani, nećemo ga zanemariti, veliku rekonstrukciju zagrebačkog rotora, što je stvarno projekt koji svi vidimo svojim očima. Mislim da se rijetko ko u Zagrebu može sjetiti još nečega i reći evo to je napravljeno za naš grad. To je napravljeno od europskih sredstava. Novcem, da. Već smo jako dugo u Europskoj uniji. U Zagrebu je puno toga treba riješiti i to upravo ono za što je Europska unija daje novce. Od cijelog tog komunalnog dijela tematike, mislim mm-hmm. da se tu puno toga moglo napraviti. Kandidatima pred svake lokalne izbore zanimljiva je rijeka Sava. Dakle, je. I vama i ostalima. Vidjela sam, vi spominjate puno zanimljivih stvari, govorite o tome da se može uvesti svojevrsni vodeni tramvaj, hidrocentrale koje bi proizvodile struju, da se Sava zapravo može svim tim inovacijama integrirati u grad. Ali s druge strane imamo ljude koji smatraju da zapravo Sava uopće ne bi trebalo dirati, jer se boje ljudi da ta njezina netaknuta priroda nekim političkim intervencijama bude uništena. Pa ja ne bih rekla da su to političke intervencije. To je jednostavno vizija grada. Ako grad ima rijeku koja teče po sredini grada, a praktički se uopće ne koristi, onda je to loše. Onda je to loša politička odluka. Dakle, ja osobno mislim da Savu treba maksimalno koristiti, da život treba biti na Savi, mm-hmm. da je treba malo još i pročistiti. I krasan je projekt ovaj. Dakle, ja ništa ne izmišljam sad neku toplu vodu mm-hmm. i nekakva rješenja nova. Dakle, postoji rješenje, 4 te mini hidroelektrane koje od Siska do granice sa Slovenijom, koje će jednostavno tok Save držati u koritu. Neće više biti poplava, neće biti izljevanja. Vi imate 350 hektara zemljišta oko rijeke koje je krasno plodno zemljište. Dakle, može se svašta sa
tim zemljištem, to se zemljište može iskoristiti. 350 hektara je jako, jako lijepa površina. Plus toga, električna energija koja će se dobiti može se koristiti za Zagreb, za građane. Isto tako, spomenula sam vodeni tramvaj, kao jedan, onako, kao jedan izazov razmišljanja što bi to moglo biti. Dakle, da imate tramvaj, odnosno taj brod koji zovemo vodeni tramvaj, jer tramvaj je simbol Zagreba. Imate ga i u Londonu, imate ga u Veneciji, imate ga u svim gradovima koji žive na rijeci. Prijevoz putnika od mosta do mosta, dakle, to podrazumijeva da vi ne idete autom, nego idete biciklom. Pa dođete do tog broda, pa onda vas on odveze do drugog mosta, pa opet na biciklu, opet odete gdje vas put odnese, gdje mislite ići. Pa turistički može biti. Dakle, bi se turistička atraktivnost grada. Apsolutno bi se, pa vi morate povećavati turističku atraktivnost grada. Ima puno stvari koje se mogu, konačno i brodovi sa klubovima mogu biti na Savi. Dakle, puno je tih, rekla bih, novina koje bi se mogle unijeti u život grada. I na neki način omekšati ovu, dosta smo svi pretrpjeli i stresova i strahova i jednostavno imamo snage da grad učinimo i boljim i kvalitetnim sebi na korist. U Zagrebu ima nekoliko iznimno vrijednih lokacija. Nema ih puno, ali to što ima, to je to, volimo to zvati obiteljskim srebrom. Pokojni gradonačelnik je imao neku ideju da bi to trebalo prodati. Srećom, to nije realizirano i zapravo onaj ko bude na čelu grada morat će osmisliti što s tim. To su Paromlin, Gredelj, Zagrepčanka, tvornica Badel, Nada Dimić. To su sve industrijski kompleksi. Vi kad pogledate koliko je tvornica od, ne znam, zapadnog dijela grada do centra propalo, preko nekih 35 je ugašeno, zgrozite se. Dakle, a ostali su ti industrijski kompleksi. Mm-hmm. E sad, što napraviti? Oni su sad predmet skupljanja smeća, štakora, grozno. Da, skvoteri žive tamo. Svega tamo ima. To se treba dovesti u funkciju. Ne prodavati. Ja nisam zato da se prodaje to zagrebačko srebro. To je zagrebačka riznica i to ja nikad ne bih prodavala. Ali staviti u funkciju. Dakle, staviti u funkciju na način da Paromlin, kad pogledate koliko je tih rješenja se u ovih 20 godina projeciralo za Paromlin, a ništa od toga se nije realiziralo i koliko je novaca potrošeno, opet ništa. Stvarno, ono, se pitate u čemu je tu problem? U čemu je tu problem? Zašto se to već ne stavlja u funkciju? Isto tako, Gredelj. Krasni su projekti napravljeni za Gredelj. Njih treba samo početi konačno dovoditi u razinu da raspisivanja natječaja, privlačenja investitora, stranih investitora koji bi donosili svježi kapital i ulagali. Ali ne prodavati, nego jednostavno omogućavati da ljudi ulažu, ali ne prodavati zemljište. Ne prodavati te dijelove krasne industrijske arhitekture. Slična je stvar i sa nekim drugim dijelovima. Dakle, Zagrebački velesajam, na primjer, neprestano se postavlja pitanje što će biti s njim. Po mom mišljenju, naravno, to će reći struka svoje mišljenje, ne ja. Ali ja bih vrlo rado od hipodroma vidjela zelenu oazu. Hipodrom možda izmjestila u Brezovicu, gdje stvarno ima prostora za konje i konjičke sportove. Od hipodroma napravila zelenu oazu, a od velesajma napravila kongresni centar i unutra stavila sve sadržaje koje Novi Zagreb nema trenutno, a koji su Novom Zagrebu potrebni. Ja bi to tako. E sad, struka će naravno reći svoje, ali ja sam živjela u Novom Zagrebu, pa znam što sve nedostaje i voljela bi to vidjeti tamo. Kongresni centar, stvarno je sramota da Zagreb još uvijek nema nakon toliko godina, i to bi bilo, to je izvrsna lokacija.
A hipodrom ne bi dala, ništa ne bi dala graditi na hipodromu, mm-hmm. nego bi jednostavno povećala još zelene površine i tu napravila jednu krasnu zelenu oazu. Svojedobno je bio veliki skandal, sjetit ćete se toga, kad je pokojni gradonačelnik spominjao Manhattan u Novom Zagrebu na području, dakle, upravo hipodroma, velesajma tog dijela. Ali ono što je ljude, uz samu činjenicu da se nešto tako veliko planira, da niko o tome nije imao pojma, zapravo ih je upravo ta šutnja tijekom, taj izostanak javne rasprave o bilo čemu je ljude zgrozio i struku, ali i ljude koji nisu struka, građane. Kako ćete vi komunicirati s gradom, s građanima, kad je riječ o nekim velikim projektima? Kada je riječ o velikim projektima, pitat ćemo građane. Dakle, ja sam sad nedavno bila na gost komentator, pozvali su me na arhitektonski fakultet, i bila sam gost komentator radovima, završnim radovima, dakle diplomskim radovima studentima arhitekture. I onda su napravili krasne lokacije za, ne znam, Branimirovu tržnicu, pa tamo onu cijelu markicu oko Vestina hotela, pa zapadnog kolodvora. To su sve zapuštene sad lokacije. Sjajnih rješenja ima. Dakle, uzeti tu mladu točno, pamet. Da? Stvarno, napravila bi jedan hub tih novih ideja koji nose studenti, koji nosi neku novu energiju. Napravila bi, naravno, struka je tu glavna koja će reći u kom smjeru treba ići neka gradnja ili u kom smjeru treba se razvijati grad. A onda bi to sve dali građanima, te ideje, konačne rješenja, prijedloge, dali bi građanima na raspravu i otvorili bi jednu stranicu gdje bi građani mogli i napisati što misle, kako misle. Meni sad dolaze jako zanimljive ideje koje sa zanimanjem pročitam. Obično čitam negdje u dva u noći ili u tri u noći kad se probudim, onda počnem čitati te njihove ideje koje dolaze na moju web, na našu web stranicu za Volim Zagreb. Krasnih stvari ima i krasnih rješenja. I jednostavno se iznenadiš koliko ljudi imaju pametnih prijedloga, koliko je to dobro sve i apsolutno provedivo. Tako da otvorit ćemo prostora građanima, mislim da to apsolutno zaslužuju, većeg sudjelovanja u kreiranju zagrebačkih politika, u kreiranju zagrebačkog razvoja. Kad se analizira proteklih 20 godina, onda se osim te interesne mreže koja je ispletena ispod i iznad grada, spominju i tako neki detalji, pa evo, bivši gradonačelnik je, kaže, imao 27 posebnih savjetnika, za njihove plaće godišnje je odlazilo oko 7 milijuna kuna. Hoćete li vi imati posebne savjetnike? Ne. Uh-huh. Ja ću imati vrlo mali ured, ali vrlo operativan ured. Kod mene će se raditi u dvije smjene, dakle i ono što se kaže 12 sati. I još ćemo, dok sve ne uskladimo, ne pokrenete. A i malo me i na neki način strah, neću reći strah, ali jednostavno treba voditi računa o svemu ovome, da još potresi i dalje, zemlja podrhtava, da su moguće i poplave, da nam se opet može dogoditi poplava kao ono što se dogodila prošlo ljeto, pa će se svaku noć dežurati u uredu gradonačelnika, tako da će rad ureda biti pokriven 24 sata. Meni ne trebaju, koliko ono je u uredu gradonačelnika sada, prema onom listi je negdje 284. Ljudi, da. Šta će vam 284 čovjeka? Pa 20 ljudi je maksimum i za protokol, i za međunarodnu suradnju, i za odnose s javnošću. Šta će vam više? Mm-hmm. I za ovu operativu koja je potrebna. Grad je velik, puno je odjela. A gdje ćete sviškom ljudi? Rasporediti ih na druga odjeljenja, rasporediti ih možda i u poduzeća koja su deficitarna sa ljudima.
Prema tome, naći će se prostora, nitko neće ostati bez posla. Svako će dobiti raspored prema svojoj stručnoj spremi. Tako da ja nemam namjeru otpuštati ljude na način da sad, evo, ja došla nova gradonačelnica pa će sad pomesti sve. Ne, jednostavno to nije moja opcija. A konačno neću ja stvarati nove troškove Zagrepčanima zato što će se otvarati sudski postupci, pa će sudovi vraćati njih ponovo, pa će grad morati im nadoknađivati sve plaće koje su bile. Čemu to? Pa mislim, pa onda ja svjesno stvaram problem gradu ako se ponaša na taj način. Gradsko stambeno komunalno gospodarstvo još je jedan problem s kojim će se trebati vidjeti što i kako. Dakle, upravlja sa fondom od nekakvih 170 tisuća stambenih zgrada u gradu Zagrebu, što je golemi fond. Međutim, sad poslije potresa vidjelo se da su oni bili dosta usko grlo i mnogi građani su imali puno prigovora na račun njihove efikasnosti, sporosti. Nisu im u prvo vrijeme znali pružiti ni prave informacije, niti konkretnu pomoć. Imate li neku ideju za gradsko stambeno komunalno? Gradsko stambeno će u ovim vremenima, dok se cijela ta analiza holdinga ne napravi, morati jako, jako puno raditi. I mislim da ćemo tu morati, ono što se kaže, kontrolirati kako procesi idu i pomagati da sve to što na njima je veliki teret. Ja to moram priznati. I svi ove probleme o kojima smo govorili je upravo na tome. Ali treba će napraviti jednu dobru analizu holdinga u smislu što treba ostati i što treba biti primarna zadaća holdinga i u smislu poslova koji ostaju. Mm-hmm. A to, po mom mišljenju, su komunalni poslovi. I oni svih društava koji su u 100% vlasništvu grada ili 50% ili u kojima grad ima neke udjele, ja mislim da to sve treba ići na prodaju. Jer to nema potrebe da bude u okviru holdinga, opterećuje holding i jednostavno je kao uteg na nogama holdinga. Spomenuli ste u prvom dijelu emisije karticu posebno namijenjenu umirovljenicima grada Zagreba, vrijednost 500 kuna na mjesečnoj razini i potrošnja, dakle, unutar zagrebačkog tržišta, tako kažem, znači od zagrebačkih obrtnika se kupuju proizvodi i usluge. To će biti strogo namjenska sredstva koja će se baš samo na to moći trošiti. Zanima me druga strana tog klatna. Dakle, s jedne strane imamo zrelu zagrebačku populaciju, s druge strane imamo mlade ljude. Otvaranjem Hrvatske Europskoj uniji, odnosno ulaskom u Europsku uniju, veliki je val iseljavanja započet. Mladi ljudi vrlo jednostavno donose odluku i odlaze. Kako ih zadržati? Imate li za njih program? Ja sam upravo, kad sam razgovarala, rekla sam da sam obišla obrtnike u centru grada i jednostavno čula sve njihove probleme. Onda sam u Ilici, imate obrt cipela, prekrasnih muških cipela, koje, kad sam ja bila studentica, mislim da je djeda i otac vodili taj obrt. Djeda je umro, otac je umro i sada je naslijedila mlada djevojka, obrtnica, koja je nastavila njihov posao. Ona je nekih 25-26 godina i ona meni jučer rekla: nema nikoga u školama za obrt, to je jednostavno sve zamire. Lakše je dobiti posao kao konobar nego kao obrtnik. Sve ove cipele se rade ručno, prekrasne su, više klijenata iz inozemstva nego iz Zagreba. I kad sam je pitala da li bi takva kartica pomogla njoj, ona bi rekla bi, apsolutno bi, jer bi počeli dolaziti kupovati. Dakle, to je sinergija. Jedna sinergija. Onda bih, kaže, mogla i zaposliti još nove ljude i mogla bi stvarati, razvijati obrt. Ovako je ona praktički usmjerena više na inozemstvo, na klijentelu koja dođe, ali zbog korone ne dolazi, a mogla bi biti usmjerena i razvijati i zapošljavati još ovdje ljudi. Ovdje na domaćem tržištu. Hrabro je preuzeti obrt takav u kojem svaki dan moraš drhtati kako ćeš zaraditi. Vrlo je hrabro za jednu takvu mladu osobu. A opet razmišlja vizionarski, kaže, kada bi grad omogućio nekakve stimulanse, moglo bi se zaposliti još mladih ljudi. To je s jedne strane. S druge strane, imamo
tu informatičke hubove i cijeli taj spektar novih trendova, novih tehnologija u kojima se mladi jako dobro snalaze i mislim da bi Zagreb mogao biti jedan veliki tehnopark. Uh-huh. Rekla sam kako se procjenjuje da bi vi mogli biti jedno iznenađenje izbora. Dakle, nedavno objavljene ankete pokazale su da u ovom trenutku imate 10 i čak i malo iznad 10% povjerenja među građanima. Nekako paralelno s time bila je objavljena ona, pod navodnike ću reći, afera ili slučaj da postoji sumnja da ste plagirali na web stranici stari program Mosta, gospodina Marka Sladoljeva. Vi ste zapravo povezali jedno s drugim i rekli ste da očekujete i dalje nekakve napade, jer očito ste ušli u igru i došli do toga da će se možda neki računi pomrstiti. Dakle, sve ovo čemu sam ja... Kako vi svojih 10%? Sve ovo čemu sam vam ja danas pričala, nema ništa u tom programu. Uh-huh. Dakle, naš program je nešto sasvim drugo. Naša jedna suradnica je jednostavno, kako je upisivala i prijedloge stranaka i kako je došlo do toga da se ti dijelovi nađu, doista i ona sama je rekla da teško to može objasniti. Ali zbog toga nismo sad napravili, ne znam, nekakva veliku čistku kao što se to od nas očekivalo, nego smo rekli greške su moguće i događaju se. Kako bih vam rekla, ja jesam sad pomrsila mnogima račune. Svi su mislili, a to će sad opet sve ići onako kako je išlo i do sada. A upravo zato sam se i kandidirala, da mm-hmm. ništa ne ide kao do sada, jer grad stagnira. Grad je u ozbiljnoj krizi. Ako uspijete ući u drugi krug, mislite li da ćete postati gradonačelnica? Mislim da ja hoću, mm-hmm. iz razloga što imam tu jednu veliku prednost koju drugi nemaju. Ja sam prošla sve, hodala sam bosa po trnju, sišla s tog trnja, znam sve probleme, znam sve krivine i ništa me ne može iznenaditi. Znam upravljati krizama i vizionar sam. A imam dovoljno hrabrosti da se ne plašim nikakvih interesnih skupina. Ne može mi niko sjesti na glavu i reći, e, moraš to sad napraviti. To sam i pokazala i da me se ne može jednostavno, ne može mi se naređivati ako mislim da nešto nije dobro. To sam pokazala i na slučaju kad sam bila ministar pravosuđa, u slučaju Sanadera. Ja sam otišla tada iz politike. Mogla sam da sam klimala glavom, radila, mogla sam ostati, ko zna gdje bi me odveo moj put. Možda bi gulila krumpire kao oni ministri koji su ga slušali, a možda bi bila nagrađena i ko zna gdje bi završila. Ali ja sam krenula sasvim jednim drugim putem i nije to bilo lako. Mm-hmm. Zato kažem, prošla sam bosa po trnju, ali to je sve moj minuli rad i moj minuli kapital koji ja sad vrlo jasno koristim. I tu moji protukandidati baš nemaju ta iskustva. U zadnje smo dvije minute i mislim baš sam htjela zapravo i završiti sa temom pravosuđa. Budući da ste kazali, bila sam reformska ministrica i zbog toga sam i otišla, bila smijenjena i morala otići. Sad imamo situaciju da se upravo događaju reformski procesi, ali njima ne upravlja politika nego gospodin Zdravko Mamić. Dakle, u ovom trenutku imamo cijeli niz skandala sa sucima u Osijeku. Vraćam, povezujem to i sa lokalnim izborima i gradom Zagrebom. Dakle, procjenjuje se da će grad Zagreb biti moguće kvalitetno voditi samo ukoliko pravosuđe ovdje bude čvrsto, stabilno i na strani zakona. Kako vi evo komentirate sve to skupa što se ovih dana događa sa pravosuđem? Jako puno razmišljam, jer rekla sam, bila sam ministrica koja je stvarno jako puno napravila u ono vrijeme svog mandata. Kao da se vode dva paralelna svijeta, kao da živimo u dva svijeta. Dakle, ljudi obični, vode se postupci, kazneni postupci, završe, osudete, gotovo. Postupci javnim osobama, političarima, ovakvim velikim mangama traju i odjednom traju u nedogled. I onda se odjednom otkrije jedan potpuno novi svijet u kojem pitaš je li to uopće moguće da ti se financiraju suci koji te sude, da ti s njima ideš po tamburašima, dakle sa sucima koji tebe sude, da ideš po Dubaju,
O čemu mi ovdje govorimo? Tu je, po mom mišljenju, pravna država, dakle sad govorim o svim mehanizmima, polugama sudbene vlasti, mm-hmm. trebali su puno brže reagirati nego što su reagirali, trebali su jednostavno to sve odstraniti dok se ne utvrdi što je točno, što nije točno, pokazati jednu čvrstinu, te čvrstina se nije pokazala, svi nešto misle, svi nešto komentiraju, ali nitko ne reagira. Dakle, svi nešto tumače, a radi se o tome da stvar treba mijenjati. Da završim sa 11. tezom o Feuerbachu. Da, gospođo Škare Ožbolt, evo hvala vam lijepa. Mislim da i naše vrijeme je isteklo, a mislim i da ove vaše zadnje rečenice zapravo ponovno stavljaju u fokus ono zbog čega ste se kandidirali za gradonačelnicu Zagreba, a to je treba raditi i ne smije se gubiti vrijeme na čekanje. Tako je, hvala lijepo što ste me pozvali. Poštovani gledatelji i gledateljice, bila je to još jedna emisija Homo Politicus. Do sljedećeg utorka, doviđenja.